Sve vas naravno od srca prvo pozdravljam i lijepo mi vas je vidjeti toliko. Dakle, što radi naša udruga, zašto smo ovdje? Dakle, u našem narodu jednostavno postoje nekakve temeljne vrijednosti koje su od pamtivijeka ispunjale živote Hrvata. Obitelj, roditeljstvo, brak, djeca, ljubav prema domovini, hrabrost, vjera. Dakle, to su vrijednosti koje su nam pomogle da kao narod opstanemo kroz i preživimo mnoge probleme, a i koji su ispunjavali i davali smisao svakom životu, koji su nas činili radosno. Danas u hrvatskom društvu postoje ljudi koji otvoreno rade protiv tih vrijednosti. Spomenut ću samo neke, recimo koordinatorica ženske mreže Bojana Genov u jednoj emisiji izjavila da je obitelj najopasnije mjesto za djecu. Govorili smo o nasilju, pa ona rekla u obiteljima najviše nasilja, pa znači obitelj je najopasnije mjesto za djecu. Ja sam rekao, čekajte, zaista mislite to tako? Mislite da je onda ulica, društvo narkomana, to su sve manje opasna mjesta. Ona je ustrajala pri tome da je obitelj najopasnije mjesto za djecu. Dakle, takve jedne definicije kojima se želi blatiti te vrijednosti, čak bi rekao prevladavaju u našoj javnosti, u našim medijima. Homoseksualne udruge Iskorak i Kontra su protiv mene digle kaznenu prijavu jer sam pozitivno govorio o braku. Rekli su da na taj način diskriminiram homoseksualne i izvanbračne zajednice. I to je onda išlo ispitivanje, pa je Državno odvjetništvo odbilo podići taj postupak, pa je onda su se oni žalili Vrhovnom sudu, pa je Vrhovni sud to odbio, onda su digli građansku parnicu na koju nisu došli, pa su tako izgubili jer su znali da ne mogu dobiti. Ne? Dakle, oni ne samo da promoviraju nešto drugo, što bi mogli reći da je njihovo nekako legalno pravo. Problem je u tome što oni nama zabranjuju da mi promoviramo ono što mi mislimo da je dobro. Dakle, tu o nekakvoj pluralnosti nema ni govora. 98% hrvatskih građana je izjavilo da im je obitelj u životu važna i vrlo važna. 89,7% ne smatra da je brak zastarjela institucija. Dakle, te vrijednote postoje u našem narodu. Bez obzira koliko se oni kroz medije pokušali i trudili prikazati sasvim suprotno. No, kad se to dogodilo, te su radikalne udruge pojačale još više pritisak. Stiglo je pismo iz Europskog parlamenta od radne skupine za HIV/AIDS u kojem se oštro kritizira naš program. Pritisak Europske unije, naši političari svi uzdrhtali zbog toga. Rekli su, usporit će se put Hrvatske u Europsku uniju. Ministar Primorac nije išao pitati tko je to, tko šalje to pismo. Zašto šalje? Jel ima pravo na to? Mi smo išli. Nije mi se išlo, evo tako da kažem, bježao sam od tog Brisela, što ću ja mali mujo gore, jel? Ali kad je sila morate. Nakon pola godine lobiranja, mogu to otvoreno reći, nije to ništa protuzakonito. Dobili smo pismo predsjednika Europskog parlamenta u kojem kaže da ta radna skupina koja je nas napala uopće niti ne postoji. Znači, oni su potpuno izmanipulirali stvar. Dakle, oni su spremni potpuno lagati računajući na naše političare koji nemaju svoju kičmu, koji će na svaki mig iz Europske unije promijeniti odluku. Nakon što smo to razotkrili, digli su tužbu pri Vijeću Europe, Europski odbor za socijalna prava. Da ne nabrajamo optužbe, sve ponovno ne smijete govoriti o obitelji pozitivno, o braku pozitivno i da ne nabrajam druge optužbe o diskriminaciji i tako dalje. 2 godine je trajao taj postupak. Mi smo potegnuli naše suradnike iz Amerike i Europske unije koji zastupaju iste vrijednosti kao i mi. No, ministar je u međuvremenu izbacio program iz škola. Naime, te iste udruge radikalne koje su se u početku zalagale za uvođenje zdravstvenog odgoja su promijenili mišljenje. Vidjeli se, ako roditelji mogu birati, roditelji biraju ono što je prirodno, što je zdravo, što je normalno za čovjeka. Dakle, te udruge u tom slučaju gube. Znači, kad postoji demokracija, oni gube. To nam je poruka. Danas imamo demokraciju, što radimo s njom? Dakle, može se pobijediti. Samo se treba biti ustrajan.
Zašto uopće toliko borbe oko odgoja? Još je Platon rekao da tko ima utjecaj na odgoj, da taj kroji budućnost. Onako kako mi odgajamo svoju djecu, tako će naša država izgledati za 20-30 godina. Zato je toliko važno. Zato je toliko važno da se roditelji i djeca drže skupa. Da se obitelji vodi briga. Danas puno političara jako lijepo govori o obitelji. Ali, kaže u Evanđelju, po dijelima ćete ih poznati. A kakva su djela? Pogledajte Zakon o suzbijanju diskriminacije. U prvoj točki kaže da je diskriminacija svako stavljeno u nepovoljni položaj. Po kojem osnovu? Između ostalog spolna orijentacija. Što to znači? Ako im ne damo mogućnost sklapanja braka, usvajanja djece, diskriminiramo ih. Kažu, mijenjat će se i obiteljski zakon. Dakle, što nam slijedi? Kako će izgledati naša budućnost? Kako će izgledati obitelj? U obitelji se odgaja djeca, u obitelji se odgaja narod. Tu se stvara osnovna humanost, tu se stvara osnovni izgled društva i države. Hoćemo li dopustiti da se to dogodi? U Ustavu lijepo piše da roditelji su prvi glavni odgojitelji i da imaju pravo samostalno odlučivati o odgoju svoje djece. No, ko to sluša? Mi ih trebamo natjerati. Iskreno, meni je toga dosta. Ja sam se 5 godina svojeg života dao radeći programe, okupljajući stručnjake, 255 akademika i doktora znanosti, 40.000 članova, 200.000 ljudi potpisuju deklaraciju, potpisale. Političari su to potpuno ignorirali. Mediji kad su izvještavali, oni su rekli ovako, naime, te homoseksualne feminističke udruge su osnovali koaliciju, pa njih su ukupno, unatoč silnoj toj medijskoj kampanji, oni su uspjeli skupiti svega 240 potpisa u cijeloj Hrvatskoj. Mi smo u to vrijeme imali 20.000 potpisa. Svi mediji su izvještavali, javnost se pobunila protiv programa udruge Grozd. Dakle, tko je javnost? Njih 240. Vas ovdje, ne znam koliko stotina vas ovdje ima, vi ste valjda svi skupa sa nama podzemlje. Mi nismo javnost. Toga je dosta. Ja neću više toliko energije trošiti na te političare koje smo mi izabrali, da oni nama sprječavaju raditi ono što je dobro. Dakle, takva jednostavno situacija je neodrživa. Zato smo danas ovdje da kažemo da jednostavno mi želimo svoje zastupnike. Neka se oni biraju svoje, nemam ništa protiv. Ali nas ima mnogo. Nas ima mnogo koji želimo te vrijednosti i jednostavno smo se odlučili povezati. U Hrastu smo prepoznali da je to moguće. Naša udruga nikad neće postati politički subjekt, jer je udruga, ne vladina. Ali ono što mi možemo izabirati osobe. To je ono što radi Hrast. Mi smo se ovdje povezali. Hrast nije obična stranka. Stranka omogućuje različitim našim subjektima da istaknemo svaki svojeg kandidata. To rade predizbori. To je ta novost o kojem govorimo. Svi od nas ćemo istaknuti ljude koje mi poznamo. Tražit ćemo vas da vi istaknete svoje kandidate. Ljude koje znate da su postojani i u teškim trenucima. Svi ćemo svaki za svoju skupinu, svaki za onog kojeg pozna skupljati potpise. I onda ćemo izborne liste ne odrediti nas 10 pametnjakovića, nego će odrediti građani. Ako vaša skupina donese 5.000 potpisa, a Grozd za svojeg kandidata skupi 3.000 potpisa, zna se ko je prvi, ko je drugi na listi. Zato Hrast nije samo još jedna stranka koja bi drobila isto izborno tijelo. Hrast je platforma na kojoj se mi okupljamo. Najpoštenija, najtransparentnija. Dakle, svatko od vas, ako ima nekakvu stranku ili udrugu, povežite se s nama. Ništa ne možete izgubiti. Ako imate 10.000 glasova u nekoj izbornoj jedinici, izvrsno. Bit ćete prvi na listi, garantiram vam. I ovi drugi 15, 20, 30, koliko će nas već biti tisuća, će vas podržati i ići gore. Zato je važno ono što je Hrvoje rekao, da se objedinimo, da imamo pokret. Ne nekakvi partikularni stranački interesi, nego da se povežemo. Dakle, to je sistem po kojem Hrast funkcionira. Zato želimo, dakle, da narod izabere koji je kandidat bolji. Naš je cilj da pošteni ljudi uđu u Sabor. Zbog toga sam ja danas ovdje. Meni nije važno hoće to biti Ante, Marko ili Ivan. Meni je važno da je on pošten.
da drugi ljudi znaju da je on pošten i hoćemo takve ljude u Saboru. Da zastupaju ono što bi u demokraciji bilo normalno, vrijednosni sustav većine građana. A to danas, nažalost, nemamo. Mogao bi još govoriti o brojnim drugim političarima, od Andrije Hebranga koji je rekao da između crkve i Europe bira Europu. Kao da su crkva, ne znam, zidovi. Pa crkva su narod. Pa svako imalo prosvjećen zna da je crkva narod. I on između svojeg naroda Europe bira Europu. Jel? Ili da ne govorimo o predsjedniku Josipoviću ili o gospođi Milenki Opačić, koju kad smo govorili kako u općoj deklaraciji ljudskim pravima piše o pravu na život, ona odmahnula rukom i rekla svašta piše u tim deklaracijama. Jel? Dobro, evo, dakle, želim reći, ovo je ne samo prilika da ćete ovaj put imati za koga glasati, nego ovaj put zaista možete istvoriti svoje kandidate. To je ono optimistično ovom Hrastu, to je zašto smo danas ovdje. Svi koji će biti skeptični, koji propuste ovu priliku, predlažem zaista da se više nikad ne žale na političku situaciju. Jer danas zaista imamo priliku. Ne kažem da će nam biti lako. Mediji vjerojatno neće biti baš na našoj strani, to mislim da možemo pretpostaviti svi zajedno. Jel? Ali zaista puno možemo napraviti, dobar je trenutak, dobra je ekipa, ima puno dobre energije i što je najvažnije, dobra je struktura. A iznad svega ne bih htio nikada, da kažem, posvajati Boga, ali ako se trudimo raditi u njegovo ime, kaže ako je Bog za nas, tko će protiv nas. Hvala.